Dakle, to vam je kombinacija. Jedna je tema klimatskih promjena i apsolutno su klimatske promjene činjenica i poplave će biti i dalje će ih biti. Dakle, nisu rezultat klimatskih promjena samo suše, nego i poplave. Ajdemo malo, dopustite. Gradovi su nastali na rijekama. Zašto su nastali na rijekama? Jer su rijeke bili plovni putevi. Danas rijeke postaju opasnost za te gradove. S tim se treba kontinuirano voditi računa i boriti. Kako možete? Jedno je redovito čišćenje postojećih kanala. Drugo je gradnje novih kanala da vode kad krenu visoke vode i velike vode stavite u teren na koji nema izgradnje. Treće je graditi obrambene nasipe i to se zovu utvrde, dakle utvrđivati obale. I četvrto, voditi računa kod prostornog planiranja da na prostorima koji su plavljeni, a koji će definirati Hrvatske vode, nema daljnje izgradnje. I to nam je posao za budućnost, ali je posao koji smo trebali raditi. Dakle, najgore scene su poplave, danas je premijer svud, obilazi, uvijek su ministri u nekakvim onak sportsko odjeveni i obećati otići do sljedećih poplave. Poplave će biti. I tu uopće više ne trebamo dvojiti, ali se protiv toga mora boriti svim mogućim alatima i boriti radom, ne riječima.